Razgovor je bio konstruktivan i mislim da smo došli do zajedničkog rješenja, unatoč tome što jedan oporbeni klub ovaj zajednički zahtjev nije potpisao. Naime, iako po Ustavu nikakav zahtjev oporbenih klubova niti političkih stranaka nije potreban da bi predsjednik države iskoristio svoju ustavnu ovlast da traži izvanrednu sjednicu Sabora, mi smo to učinili u duhu one ustavne odredbe koja kaže da načelo vlasti ujedno u sebi sadrži i načelo međusobne suradnje. Pa je u ovom trenu u interesu žena koje štrajkaju definitivno to da svi skupa razgovaramo i potražimo najbolje rješenje. Ono što me žalosti je činjenica da je jučer predsjednik Republike izjavio da bi njegovo sazivanje izvanredne sjednice zapravo značilo da je odabrao stranu. Pa evo, ja ću sada otvoreno reći da je doslovno nesazivanje izvanredne sjednice odabir strane, ali krivo. Pa ga ja ovog puta pozivam da izabere onu pravu, a to je strana ustavnosti, zakonitosti i zaštite građana, jer u ovom trenu kada je jedna grana državne vlasti, a to je pravosuđe, u blokadi, kada je pravosuđe blokirano, tada niti građani se nemaju kome obratiti, nemaju gdje ostvariti svoja prava i interese i zaštititi se u onim situacijama u kojima upravo sudovi trebaju riješiti njihove sporove. Mi nikada u državi nismo imali ovakvu situaciju da pravosuđe 7 tjedana ne funkcionira i ustavna ovlast predsjednika države da traži izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora upravo i postoji za ovakve situacije. Pa se ja nadam da će Zoran Milanović biti dovoljno hrabar i dovoljno karakteran, jer je to u svojoj kampanji i obećao, da u ovom trenutku stane u zaštitu građana, službenica koje štrajkaju, ali isto tako i svih hrvatskih građana. Ako to ne napravi, kakav je onda plan oporbe? Tražit ćemo druge načine. Mi smo danas o tome nešto razgovarali, ali o tome ćemo govoriti kad za to dođe vrijeme. Naime, kada bi Zoran Milanović oglušio se i na ovaj apel oporbenih klubova, kada ne bi održao niti one konzultacije, usmene konzultacije na koje ga također pozivamo, kada bi ignorirao sve što se ovog trena u državi događa, to bi značilo da osim paralize pravosuđa, dakle sudbene vlasti, osim paralize zakonodavne, jer ni zakonodavna sada ne kontrolira ono što bi trebala kontrolirati, mi imamo problem i u predsjedniku države kao jednom od kontrolora koji je propustio kontrolirati tada kada je to bilo najpotrebnije. Ako može još jedno pitanje, kako može dati Plenkovićevu šutnju već danima? Otvoreno sam rekla da svi tragovi vode ravno do njegovih vrata. Ova plinska afera ne bi mogla biti izvedena da nije bilo sustavnog plana, sustavne namjere da se profit iz državnih tvrtki slijeva u privatne džepove. I to onih pravnih subjekata koji su sa HDZ-ovom vlasti interesno povezani. Činjenica je da vladajući žele, dakle njima je to isključivom interesu da se o svemu ovome šuti, da se u javnosti što manje o tome raspravlja, jer u normalnim državama, a podsjetit ću Zorana Milanovića da je on u svojoj kampanji to obećao, da će Hrvatska biti normalna, e pa u normalnim državama bi zbog ovakve afere vlada odavno pala. Možda u ministra Fuchsa, ako ste vidjeli ovaj pregled strane preko reda, kažu da su bili tamo, i da se vidi da treba kloniti takve situacije? Ne samo da bi se trebao kloniti, nego takve stvari upućuju na to da na neki način koristio svoj utjecaj, politički i društveni status da ostvari nešto preko reda. Takvim problemima trebala su se baviti preventivna antikorupcijska tijela. Nekada davno povjerenstvo je imalo takve slučajeve. Sjetite se operacije oka predsjednika države Ive Josipovića. Danas takva tijela više ne postoje. S jedne strane HDZ je srezao ovlasti povjerenstva, s druge strane uništeno je znanje koje se u toj instituciji kumuliralo i evo sada zapravo takve stvari prolaze ispod radara, a i čine se trivijalne u odnosu na ostale probleme koje državu muče.